jedini način da se to u stvari riješi je da se Bosna i Hercegovina što prije integrira u Europsku uniju. Sad će neko reći kako je to moguće, dakle, upravo tako, dakle, ta Bosna i Hercegovina se tretira kao kolonija i kao jedan pacijent na aparatima namjerno djelovao međunarodno zapadne zajednice, ne cijele, dakle, ovog našeg takozvanog zapadnog svijeta, u biti se ne da da dišu. Pa se kritizira jedne, pa se kritizira druge, jedni su vezani sa islamistima, drugi su odašiljači malignih ruskih utjecaja, što god to značilo. Ajde da ih malo probamo dublje inkorporirati u Europsku uniju, odnosno u naš sustav. A to je Hrvatskoj važnije, Bosna i Hercegovina je na neki način u trbuhu Hrvatske, a nije Hrvatska. A nije Hrvatska. Ovo ponavljam radi onih zlonamjernih pokvarenjaka koji će uvijek reći da imam nekakve planove prema Bosni i Hercegovini. I zato stalno, kao za djecu u predškolskoj nastavi, naglašavam, to nije Hrvatska. Ali je tu. Imamo štete od toga. Dakle, idemo ih probati integrirati, zatvoriti oči. Jer ako Ukrajina može biti kandidat, onda je Bosna trebala već biti u Europskoj uniji. Bosna i Hercegovina. Tamo živi puno Hrvata. Cijela država trenutno nema više od 2.600.000 ljudi. Realno više ljudi u BiH. Ako u Hrvatskoj živi nepuno 4 miliona, tamo živi 26. I to Europska unija ne može digest, ne može probaviti i uključiti u svoj sustav. I vidjeli biste kako bi se onda stvari promijenile. I koliko bi bilo manje migranata. Ali ne, sarajevska politička elita se bavi time ko će gdje biti ambasador, gdje je čiji stric, gdje je čiji čača, gdje je čiji amidža. Mislim da se bave onim što za njihovu zemlju i za Hrvatsku. Ovo govorim iz perspektiva interesa svoje države. Dobro. Ali ovo će otići u vjetar. Ono pitanje je li ima dovoljno tlaka da se to digne iznad ovoga i da se pretvori u nekakvu burinu. Zabit će se tu prve čopate, što sam sad rekao. Potpuno moguće. Bosna i Hercegovina u Europskoj uniji za godinu dana. Kog će to ugroziti? Je to neki migrantski val? Pa jedino što Europska unija može štetiti da pokupi najpametnije ljude iz Bosne i Hercegovine. Bio sam neki dan, došao sam jučer iz Amerike i tamo su hrvatski školjkari i ovi šrimperi, neke rakove, izlovljavaju u Meksičkom zaljevu. To su ljudi s naših otoka. Pelješac, Brač, Hvar. Bilo ih je na stotine tamo i formirali su svoju regimentu u građanskom američkom ratu i to na strani konfederacije jer su tamo živjeli. Bili su dobrovoljačka, evropska, slavenska satnija. I svi ljudi su se potpisali imenom i prezimenom. Samo jedan bio nepismen. To je 864.